Di ste ljudi, da li se isplati još uvijek raditi u Njemačkoj? Evo par primjera. Jedna obitelj sa troje djece u kojoj jedan od roditelja radi Vollzeit prima 880 eura manje nego ista obitelj koja prima Bürgergeld. I čak i da nemaju djecu, ako jedan od supružnika radi za neku prosječnu plaću, još uvijek primaju 230 eura manje od nekoga ko spava do 11 i prima Bürgergeld. Znači, raditi u Njemačkoj zapravo više ništa ne vrijedi i mi koji idemo svaki dan raditi smo izgleda ludi. Trebalo bi podići spomenik u Berlinu svim ljudima koji svaki dan ustaju ujutro u 5 i idu raditi. Kako opravdati radniku koji svako jutro u 5 sati ustaje da bi zaradio kruh svojoj obitelji i svojoj djeci činjenicu da neko tko spava do 11 prima 880 eura više od njega iz fonda u koji on svako jutro uplaćuje kada ide raditi? Nevjerovatno. Što vi mislite o ovom? Pišite mi u komentare. Dokle će ovo u Njemačkoj još ići? Vidimo se.